Dobar vam dan. U dnevniku pogledajte izvještaj sa konstituiranja Narodne skupštine Republike Srpske. Nakon polaganja zakletve i dodjele mandata zastupnicima, dužnosti preuzimaju i predsjednici i potpredsjednici entiteta. O suradnji na nivou Republike Srpske govorimo sa novoizabranim potpredsjednikom ovog BH entiteta, Davorom Pranjićem. Zasjedalo je i predsjedništvo Demokratske fronte o vlasti i mogućim partnerima, a SDP bio je domaćin osmorci. Donosimo detalje. Na samitu G20 u Indoneziji, ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski pozvao svjetske čelnike da usvoje mirovni prijedlog Ukrajine i zaustave rat. O svemu opširnije, kao i druge priče, gledajte od 18 sati i 20 minuta.